Ko je dobio na kocku, taj će vratiti. Ja još nisam upoznao nekog milijardera da je napisao knjigu i kako se obogatio na ruletu, kako otkrio neke kombinacije, kako ima vile, kako je to prenosio, to, taj na svijetu ne postoji. Uh-huh. A oni moraju istraživati to koji je mislio, zna se, ko tu dobiva, jel? Nemojte čekati sreću na lotu i tako dalje, sreće ono da pronađete sebe, isto tako živjeti u svijetu, ne prepoznat njegovo značenje, to vam isto, ja bih rekao, ko da po ogromnoj biblioteci hodate, puno knjiga ne piknete nijedno. Razumijete? Trebate samo, mladi, trebaju shvatiti ko je Nikola Tesla, kako je Elon Musk došao do bogatstva, na koji način on ima motiku. Znači, to je potrebno te knjige znanje. A na Balkanu, balkanski narodi, pogotovo na zapadnom Balkanu, mada i na istočnom je prilično slično, ekonomski nekako nema sreće. Svuda je loš životni standard, eto, ti si iz Hrvatske, koliko Hrvata napusti zemlju svaki dan, u Srbiji je isto ekonomska situacija strašna, u Crnoj Gori, Bosni i Hercegovini. Ko nam je kriv? Ja sam to radio kao mlad, odlazio, dolazio. Nije važno gdje vi odete. Pogotovo sada. Otišli u Njemačku, otišli u Ameriku. Nije važno gdje ćete vi otići. Budite sigurni, nećete vi ništa nigdje od 7 do 5 i od 9 do 5 biti bogati. Svugdje je sad došlo u svijetu, samo živite za potrebe, jel? Plati struju, tako dalje. Nema više to. To su vremena prošla. A neki kažu, idem u Njemačku. Ako vi nemate znanja, džabe vam je, i u Njemačkoj ćete kopakana. Nemate znanja. Radit ćete najgore posle. A najvažnije je, trebate naučiti šta je novac. Ja bih rekao, oni Baltazar, šta je hodao. On je bio siromašan čovjek, ali on dobio na dar jednu jabuku. Pa je tu uglavnom sa jabuku, pa je proda, pa kupio dvi, pa tako. Razumijete? Tako, 100 eura da nekome, bilo kome padne s neba, on će potrošiti na krpice i tako dalje. Da dobije 10.000, on će isto potrošiti. Da dobije 1.000.000, on će isto potrošiti. Tako da to treba naučiti od novca. Sad, ljudi, mnogi se zavaravaju, bježe vani. Gore je još gora situacija. Samo to se na tim medijama, na televizijama ne prikazuje kako ide taj svijet naprijed, kako se sve mijenja, ali ipak ima na TikToku ti ljudi i tako dalje, pa oni kroz život, kroz tu malo rad na sebi i tako dalje, otkriće puno toga. Ta televizija, jako je lijepo imat, ukoliko ne gledaš sve i svašta, ukoliko gledaš neke serije, filmove koje su ti potrebni za tvoj biznis. Uh-huh. Ali ovo sve drugo, što se prikazuje,